grobovi čedo moje, grobovi i kosti čine narod. Oni koji ne znaju za svoje grobove i kosti, nikada neće postati narod. Oni su slični vukovima i lisicama koji ne znaju za svoja groblja. A groblja su, čedo moje, tiha se oca u kojima još uvijek borave pod zemljom naši pokojnici. Grobovi su tihe postelje u kojima zauvijek spavaju u miru neprobudnom tijela naših predaka. Narod ne čine samo oni živi na zemlji što po njoj hode i tvore, nego i svi mrtvi, svaki na broju koji u njoj počiva. Jer bez onoga pod zemljom, čedo moje milo, onoga najneznatnijeg i bezimenog, ne bi bilo ovoga na zemlji, sada znatnog i imenitog. Ni njivu ne čini samo jedna ljetina, pa ni narod ne čini jedan naraštaj. Livadu ne čini jedan otkos, niti može uništiti jedna kosidba. Što je za livadu jedan otkos, to je za narod jedna bitka ili morija. Narod niče u talasima i pada u otkosima smrti, kao trava, ali opet prorasta sve gušće zemlju i buja u novim naraštajima. Zapamti, naša groblja su najsvjetliji biljezi našeg naroda i najsvetiji graničnici naše domovine. Ako ti niko živ ne može kazati dokle dopire tvoja zemlja i tvoja baština, potraži kosti i grobove i mrtvi će ti istinu kazati. Naša groblja su najsvjetliji biljezi našeg naroda i najsvetiji graničnici naše domovine. Narod koji nema svoje knjige i svoga pisma, svojih knjigopisaca i svojih knjigoljubaca, ne može se nazvati narodom. Izgovori, čedo moje, našu najveću riječ. Izgovori Srb. Pa mi reci koliko ti ušima traje. Tren. Izgovorena riječ traje dok se izgovara, pa nestaje kao dah iz grudi. Napisana riječ ostaje. Reci az, buki, vjedi, glagol. I sve će te riječi odletjeti kao ptice u jatu čim ih izgovoriš. A napiši ih na kamenu, drvetu, na koži jelenjoj ili na trošnome listu papirusa i uvijek ćeš ih naći tu gdje si ih ostavio. Napisana riječ traje duže od usta koja su je izgovorila i grla iz kojeg je doviknuta i ušiju koje su je čule. Traje vječno. Kad je za 1000 godina pronađu njemu na papiru ili koži, prozborit će. I ja sam, sine moj, vidio i čatio knjige starostavne pisane prije 1000 godina i sam čitaš knjige izašle iz glava koje su davno postale prah ili su se odavno pretvorile u šuplje lobanje. Od nas će ostati ono što bude zapisano u knjizi. Sada pipamo po mraku prošlosti i tražimo u dalekoj istoriji nešto o nama Srbima i ne nalazimo nikakvog traga ni glasa o nama, kao da nas nije bilo. A bili smo i tada, jer da nismo bili tada, ne bi nas bilo ni sada. A mi Srbi smo Adamova djeca. Bilo nas je, ali nismo zapisani. Samo zapisani narodi ulaze u istoriju. Kažem ti, milo moje, govorenje je razgovor sa trenom.
Pisanje je razgovor sa vjekovima i mi moramo započeti naš veliki razgovor sa našim potomcima u vijeke vjekova, vo vijeki vjekov, sine moj. Slovo je čudno sjeme. Pismena su najbolje zrnje sjemeno svakoga naroda. Klija sa papira poslije 1000 godina i rascvjetava se u glas i riječ, u sliku i priču, u misao i čuvstvo i u davne srca otkucaje, čedo moje milo. Ono što narod ne može mačem ni plugom, može knjigom i pisalom. Pisalo od suve trske ili od lakoga pera ostavlja dublje brazde od rana i motike. Glagoljati znači prolaziti, a pisanje znači ostajati. Narod koji nema svoje knjigopisce i knjigovjedce nema svoje povijesti u prošlosti ni života u budućnosti. Mi smo ponekad bivali zapisivani tuđom rukom u tuđim knjigama i tuđim pismom, a pero u tuđoj ruci, sine, opasnije od mača. Postaćemo narod kad se svojom rukom zapišemo u svojim knjigama i svojim pismom. Dobar književnik više vrijedi nego 3 ljute vojvode i 3 velika grada. Dobar vojvoda može osvojiti svaki grad, a drugi ga može preoteti. Knjigu niko ne može pokoriti. A mnoge zemlje i gradove sačuvala je knjiga među svojim tvrdim koricama, čak i one kojih više nema. Čedo moje, ruka ti je vična i vješta peru i hartiji. Bog te obdario i odredio da nas ti prvi čitko zapišeš u knjige. Zapiši nas u knjigu naroda na ovome svijetu, da se zauvijek zna da smo bili, da jesmo i da će nas biti. Čuvajte, čedo moje, srpska imena. I po njima se naš narod poznaje među drugim narodima. Imena naših otaca i matera, naše braće i sestara i naša rođena imena, Rastko sine, sveta su koliko i ova svetačka koja sada nosimo. Sveštenici tuđi, i grčki i latinski, rado bi nam tuđinska imena ponadjevali. Rado bi nam zatrijeli svako ime srpsko i svako sjeme srpsko. A šta bi bilo kad bi baš svi Srbi sebi sveta imena ponadjevali? Bojim se da onda više ne bi bilo Srba. A vjera naša nije da uništi Srbe, Srbiju i sve što je srpsko, nego da ih ukrijepi. Prelijepa su srpska imena. Uzmi, čedo moje, bilo kakvo srpsko ime. Uzmi, evo, Dobrašina. Pa šta fali tome našemu Dobrašinu? Ima u tom imenu, u Dobrašinu, mnogo dobra i nešto više od dobra, jer da nije tako, bio bi prosto dobro. Tako i naše ime Dobrilo ne znači samo da je on dobar, nego i da druge dobri i prodobrava. Šta bi mi bez našeg Dobre i Dobraša? Dobrašina i Dobreše, Dobrice i Dobrihne, Dobrila i Dobromila, Dobrimira i Dobrinka, Dobriše i Dobrivoja, Dobroja i Dobroje, Dobrohvala i Dobroljuba, Dobromira i Dobronje, Dobroslava i Dobrote. Narod koji ima toliko dobrote u svojim imenima može biti samo Božji narod. Imenima svojim oni čuvaju dobrotu, žude za njom i pronose je svijetom. Ne smijemo im oduzimati tu dobrotu, u dušu ih dirati. U imenima je duša narodna. Ne dirajmo im u imena. Nevina su im i prelijepa. Dodajmo im pokoje sveto ime i bit će dosta i Bogu i narodu.
Zašto da im dajemo tuđa i nevoljena imena za koja oni ne znaju ko ih je i zašto nosio? Ne oduzimajmo im ono što im je najmilije i najljepše, što im je ljubav smišljala i u imena stavljala. U tim imenima im je tajna života, ljubavi i sreće. Smislili su najljepša imena na svijetu, prelijepa zvukom i bogata smislom. Bilo bi odveć tužno kad u ovoj zemlji ne bi bilo više Držislava, Vojislava i Vladimira. Ko bi nam državu stvarao, državu branio i državom vladao? Šta ćemo dobiti kad nam proste čobanice i sebarke postanu Anastazije, Teodore, Simonide, Veronike i Magdalene ili neke druge svetice i carice? Hoće li biti bolje od naših Milica, Danica, Cvijeta ili Tankosava? Koliko radovanja ima u Radojki i Radovanu, Miline u Milinki i Milunu, slave u Slavni i Slavoljubu, tišine u Tijani i Tihomiru, bujne li kose u Kosari, milja li u Miljani i Miljanu, mirisa u Ljubici i Miomiru, duše u Dušanu i Dušici. Zlatko i zlata zlatom nas pozlačuju. Srebrenka nas srebrom srebrila. Ko bi nas branio da nemamo toliko Branislava? Ko bi od nas zlo odgonio da nam nije zlogonje? Bilje ne bi se zvalo biljem da nije Biljane. Za blagost ne bismo znali da nije Blaža, Blagoja i Blaženke. Ko bi nam nježnost čuvao da nije Grube, Grubiše i Grubana? Mir nam ne bi imao ko ljubiti da nam nije Miroljuba i Miroslava. Najljepša pjesmarica mogla bi se ispjevati od naših imena. U misku bi se kao biseri mogla ovako nizati naša imena. A šta mi činimo? Šta činimo? Ja se divim silnoj moći našega naroda da sve učini sličnim sebi, da sve posrbi. Vidiš li šta se dešava? Mi bismo da pohrišćanimo Srbe, a oni posrbe hrišćanstvo. Nijedan narod na svijetu nije samo primio i dobio hrišćanstvo. Svaki narod i daje nešto hrišćanstvu. Mnogi bi sa istoka i sa zapada danas kroz hrišćanstvo posvoje i unište, a na nama je, čedo moje, da u hrišćanstvu opstanemo i svoji ostanemo. U tom je smisao naše vjere. Naša vjera jeste hrišćanska, naše hrišćanstvo je pravoslavno, a naše pravoslavlje je srpsko. Tako je i tako će se zvati. To je moja vjera. I moje vjeruju. Naša vjera jeste hrišćanska, naše hrišćanstvo je pravoslavno, a naše pravoslavlje je srpsko. Tako je i tako će se zvati. To je moja vjera i moje vjeruju. Zapamti, čedo moje, i krv čini narod. Krv je vječna. Krv novorođenog djeteta stara je hiljade godina. Djetešce je mlado, a krv u njemu je ona stara krv koja je proticala u žilama njegovih predaka još prije hiljade godina. Ljudi se rađaju pa nestaju, a krv ostaje. Ona se pretače iz jednoga u drugoga čovjeka. I moja krv, čedo moje milo, teče u tvojim žilama. I da ti nisi naumio ići kroz život i vrijeme ne tjelesnim i krvnim strujama, nego na duhovnim krilima, i tvoja bi krv potekla u tvojoj djeci. Ali ti imaš svoja velja duhovna, čeda, i ona će tebe nositi u duboke vijekove i daleka vremena.
Kao što velika rijeka teče kroz klisure u polja, tako kroz vremena teče krv i pretače se iz naraštaja u naraštaj i iz vijeka u vijek. Šta je onda čovjek nego mali sud u kome se vječna i sveta krv prenosi s pokoljenja na pokoljenje? Zato krv ne pripada čovjeku nego narodu. I ne lije se nikad za jednoga nego za narod. I zato dođe vrijeme kad se ne pita ko si i kakav si, nego čije si krvi. Sagradismo crkve. Narod koji nema svoju zemlju ne može se nazvati narodom. Narod čini zemlja. Narod nije jato ptica, ni stado koje se seli s juga na sjever i sa sjevera na jug, pa sleti na zemlju da se nazoblje zrnja ili se zaustavi samo da se napase i napije vode. Ljudske horde koje se još uvijek tako kreću kroz prostranstva nisu narod. One postaju narod tek onda kada se zaustave i zaposjednu polja i šume, rijeke i jezera, mora i obale. Srbijom i sad prohode narodi s jednoga kraja svijeta na drugi. Avari i Huni, Pečenezi i Kumani i s njima čitavi dijelovi drugih naroda protutnjeli su ovim zemljama kao strašne bujice. Ali, čedo moje, te bujice nikada nisu postale rijeke. Iza njih su ostajali samo tragovi razaranja. Rađali su se na jednom kraju svijeta, a umirali na drugom. Oni nikada sa istog izvora nisu vodu pili, nikada nisu zanoćili gdje su danjivali, nikada nisu zimovali gdje su ljetovali. Od zemlje u koju su zalazili njihovi su bili samo putevi. Polja i šume, rijeke i planine, sela i gradovi pripadali su onima koji su sa njima živjeli prije njihovog dolaska i onima koji su preživjeli poslije njihovog odlaska. Te horde postaju narod kad se na istoj zemlji počnu rađati i umirati i kad na istoj zemlji počnu sijati i saditi, pa brati i žnjeti, a ne samo sa tuđe zemlje tuđe plodove otimati. Zapiši to za pamćenje ovome narodu kojemu su u sudbini i krvi putevi i seobe. Zapiši, sine moj, zemlja kao i žena pripada onome ko u nju sjeme ostavlja, oplodi je i kome rađa. I zapiši, čedo moje, ovako: zemlja se ne može kao žena oteti i ponijeti sa sobom na put. Ako hoćeš da zemlja ostane tvoja, moraš na njoj biti i ostati. Narodi koji zađu u neku zemlju da je opljačkaju, popale i razruše, nisu njeni gospodari. Mi smo davno ušli u ove zemlje da ih nastanimo, obradimo i zagospodarimo njima. Stotine godina smo već tu, a još se u nama nije smirio lutalački nagon. Ima nas svuda. Kipi i preliva se ovaj narod i otiče na sve strane kao mlado vino. Još nas ne drži zemlja, niti mi znamo držati nju. Bojim se ponekad, rasućemo se u druge čvrste i stojeće narode.
razlićemo se kao voda niz planinu u tuđe rijeke i nestati u njima kao da nas nikada nije bilo. Nikada se ne odvajajte od zemlje i nikad ne odvajajte zemlju. Okupite sve naše zemlje i okupite se svi u zemlji. Ne otkidajte se od zemlje i ne otkidajte zemlju ni sebi ni drugome. Ako narod ima majku, onda mu je majka zemlja na kojoj živi. Ona nas uvijek iznova rađa i hrani. Zemlja je vječna rodilja naroda. Čuvajte je i ljubite, čedo moje. Ljubite joj ne samo polja i planine, i rijeke i more njeno, nego svaku njenu stopu i svaku grudu. Uzmite svoju zemlju na dlanove i ne ispuštajte je nikada i ni za šta iz svojih ruku, jer ste sa tom grudom zemlje u ruci narod, a bez te grude praznih šaka samo skitnica među narodima. I nikad ne odvajajte zemlju. Okupite sve naše zemlje, sve naše zemlje, se svi u zemlji. Ne otkidajte se, ne otkidajte zemlju, ni sebi, ni drugome. Ima nešto što se na zemlji ne može, a čovjek i narod ne mogu bez toga. Ali ako mogu, čedo moje, to nisu ljudi, niti je to narod. Ima nešto što se na njivi ne može uzorati, u kovačnici iskovati, u šumi razlistati, ni u snu sniti, ni jezikom izreći, ni mišlju doseći, ni mačem ubiti, ni u priči ispričati. Ima nešto što se na zemlji nikako ne može. Ali svaki čovjek nad svojom glavom ima svoje nebo i svaki narod nad sobom ima svoje nebo. Tamo im je sve što im je na zemlji. Tamo im je, čedo moje, baš ono što na njivi ne raste, što se u kovačnici ne kuje, u šumi ne lista, u vatri ne gori, u snu ne sniva, jezikom ne izgovara, mišlju ne dosiže, mačem ne ubija, pričom ne priča. Zaista, tamo im je sve što nije na zemlji. Tamo je sve to moguće. Ali ne zna to svako i ne vide to svi. Može to samo prorok i tajnovidac, nebo-znanac i zvijezdo-znanac, visokovidac, dubokovidac i dalekovidac. I može to nebogledac i nebotvorac, nebotečaj i nebohodac, i još neboslov i neboslovac, pa neboljubi i neboljubac, i opet neboplovni neboplovac i neborodni neborodac. Još tu dođu svi drugi neboljubni i neboletni, nebodarni i neboprimni, nebozvani i nebojavni, i svi oni duhovnici i čudaci, junaci i mudraci i ludaci, mučenici i sretnici, nebotvorni čarobnjaci koji znaju i umiju da uznesu zemlju do neba, voznesut zemlju do nebes, i koji imaju moći da spuste nebo na zemlju. To su ljudi koji znaju da otvaraju nebo. Gore je, čedo moje, sve što ovdje nemamo. Gore je sve što čekamo.
I zapamti da je čovjekovo tijelo na zemlji, a njegova duša vije se nebom. Tako i tijelo naroda boravi na zemlji, a duša naroda obitava na nebu. Samo narod koji nema dušu nema ni svoga neba. Nebo nije prazno, bezdan. Kome je nebo prazno, taj nema duše. Zato ti kažem, čedo moje milo, nema naroda dok ne zadobije svoje carstvo na zemlji. Carstvije zemaljsko je. I nema naroda ako ne zadobije svoje nebo i svoje carstvo nebesko. Carstvije nebesko je. Ima ljudi koji pripadaju samo zemlji. Ti zemljanici odlaze u zemlju. A pojave se ljudi ili se rode koji odmah znaju tvoriti nebeske stvari na zemlji i zemaljske stvari uzdizati do neba. Oni pripadaju nebu. Ti nebesnici i zvijezdari odlaze u nebo i među zvijezde. Koliko ih je tamo, treba pogledati u vedru noć kad nebo ozvijezda. Više ih je tamo nego na zemlji. Više ih je u zemlji nego na zemlji. Zato ti kažem, čedo moje milo, ne čine narod samo oni što žive na zemlji, nego i oni u zemlji i oni u nebu. Narod uvijek živi između svojih grobova i nebesa svojih. Ne čine narod samo oni što žive na zemlji, nego i oni u zemlji i oni u nebu. Narod uvijek živi između svojih grobova i nebesa svojih. Kad sam se rodio, imao sam sve, a dobio ime Nemanja, onaj koji ništa nema. Drugo mi je ime Stefan, onaj koji nosi vijenac. Stefanos ovjenčani, a na moju glavu nije pao ni vijenac, ni kruna. Sada sam Simeon monah, a od sveg imanja ostalo mi je ovo oronulo tijelo, a od vlasti gola duše. Sad ovo tijelo predajem zemlji po kojoj je hodilo, a dušu svoju grešnu prepuštam tebi, Rastko moj, da je molitvama svojim očistiš od grijehova pred sudijom nebeskim. Država i narod nisu isto. Narod je stariji od države. On je stariji od svega. Narod je trajniji od države. Postoji prije države i ostaje poslije nje. Jedan narod može biti u više država, a jedna država može imati više naroda. A sada čuj me, čedo moje. Dobro me čuj.
jedan narod, jedna država. To je moj naum bio i ostaje. I ja vam ga predajem u zavjet svima od sada pa do vijeka. Srbi još nemaju svoju državu, nego su se rasuli po drugim tuđim državama. Srbija je bila premala država u ustima velike Vizantije. Uvijek je virila iz utrobe velikih država. Čim nas je koja od tih grabljivica ispustila, ili smo se sami iskoprcali, odmah nas je druga zgrabila. A najveća nam je nevolja bila što bi svako na svom brijegu i svako u svojoj dolini od svoga vlastelinstva hotio praviti svoje carstvo. A ja sam, čedo moje, uz sve to odlučio da stvorim državu svih Srba. I stvorio sam je. Nisam stvorio ni kraljevstvo, ni carstvo. To vama ostavljam. Ima nas Srba dovoljno i za kraljevstvo i za carstvo. Ja sam stvorio veliku županiju pred kojom su se zaustavljala i uzmicala velika i mala carstva i kraljevstva. U mojoj državi ne može više svako selo sanjati da postane carevina. Sada imamo svoju državicu, potvrđenu vlastitom silom i zlatopečatnim carskim i kraljevskim poveljama. Čuvajte, širite i jačajte. Imate gdje da je širite i imate s kim da je jačate. Svuda oko vas u tuđim državama žive naši istokrvni i istojezični suplemenici. Nas Srba više je izvan države nego što nas je u našoj državi. To znači, čedo moje, da je ova moja država samo početak, načalo. To je kao kad počne porođaj, pa se pomoli samo djetinja glavica. Bliži se kraj, čedo moje, života mojega. A ja mogu objaviti najradosniju vijest. Rađa se veliko, čedo moje, Srbija. Раждается Сербия. И пьесма, чедо моје, пьесма и свирка чине народ. Свака птица своим гласом пева. I svaki narod ima svoj glas i svoju pjesmu po kojoj se poznaje. Kad sretneš stranca, ne pitaj ga nikada ko je i odakle. Pusti ga da zapjeva ili zasvira i sve će ti se samo kazati. Odmah ćeš znati da li je Bugarin ili Grk, da li je došao iz ravne Ungarije ili iz prekomorskih zemalja. Ako mu jezik ne možeš razaznati, njegovo pjevanje i sviranje uvijek ćeš razumjeti. Gusle i diple, trube i tambure, svirale i citre govore sve jezike svijeta. Nije zlo čuti i znati tuđu pjesmu. Zlo je zaboraviti i ne znati svoju. Teško onome ko svoju pjesmu ne pjeva. Čudo je pjesma, sine moj. U manjšnoj svirali, ne većoj od djetinjega prstića, možeš ponijeti cijelu Srbiju. Naši polkovi, karavani i brodovi nosili su je od Hispanije do Persije. U sred Carigrada, kad god sam htio doznati ima li kojeg Srbina na bazaru, slao sam svirca da iz male svirale pusti našu svirku. I gle čuda! Ona je privlačila svakoga Srbina koji se tu u tuđini zatekao. Prepoznali su svoju pjesmu u vašarskoj vrevi i prilazili joj kao omazijani. Pjesma je bestjelesna kao i duše čovjekova. U pjesmi duša narodna obitava. Sve što se običnom riječju i pričom ne može iskazati staje u pjesmu i svirku. Zato ljubite svoju pjesmu i svirku kao dušu svoju. I pazite dobro da vam pred kućom nikad ne zasvira tuđa pjesma i zaigra tuđe kolo.
Zato ljubite svoju pjesmu i svirku kao dušu svoju. I pazite dobro da vam pred kućom nikad ne zasvira tuđa pjesma i zaigra tuđe kolo. Kad čovjek zida kuću, ne zida je za sebe, nego za svoju djecu i unučad. Tako nastaje porodica i domaćinstvo. Kad vladar zida crkvu, ne zida je za sebe ni za svoje sinove, ni unučad, nego za narod koji će je kroz vijekove pohoditi. Tako se stvara država. Kuća je ono što ostaje poslije čovjeka. Crkva je ono što ostaje poslije vladara. Kuća ostaje djeci, crkva narodu. A crkva je, čedo moje, velika korablja, lađa koja plovi prema dubokim i dalekim nama neznanim vremenima i ljudima. U koji god vijek doplovi, dovešće i nas i pokazati nas našim još nerođenim potomcima. Sretan sam i miran, čedo moje, što je sada moja studenica zaplovila prema vijekovima. U opštem potopu vremena samo su takve korablje, poput Noeve lađe, kadre da nas spasu, najvećeg od svih ponora, od zaborava. A mi smo uzidani u svoje crkve, tvrde građe, kadre da odole strašnim udarima vremena. Sve sam kamen i mramor, najtvrđe što postoji na svijetu. Uzidali smo sebe u svoje crkve, ispisali svoju vjeru i živopisali svoje likove u njima. Naši daleki potomci prepoznaće nas u studenici. Znaće ko smo i kakvi smo. I bit će ponosni što nas imaju. Pouzdano znam da hoće. Ponosit će se što su pleme Nemanjićko. Eto, čedo moje. Gradite za danas, gradite za sutra, ali gradite i za vijekove. Kad se gradi za narod, onda to što se gradi mora biti trajno i jako kao sam narod. Kad se gradi, onda to što se gradi mora biti trajno i jako kao sam narod. Čuvajte, čedo moje milo, jezik kao zemlju. Riječ se može izgubiti kao grad, kao zemlja, kao duša. A šta je narod izgubili jezik, zemlju, dušu? Ne uzimajte tuđu riječ u svoja usta. Uzmeš li tuđu riječ, znaj da je nisi osvojio, nego si sebe potuđio. Bolje ti je izgubiti najveći i najtvrđi grad svoje zemlje, nego najmanju i najneznatniju riječ svoga jezika. Zemlje i države ne osvajaju se samo mačevima, nego i jezicima. Znaj da te je neprijatelj onoliko osvojio i pokorio koliko ti je riječi potrao i svojih poturio. Narod koji izgubi svoje riječi prestaje biti narod. Postoji bolest koja napada jezik, kao zaraza tijelo. Pamtim ja takve zaraze i morije jezika.
biva to najčešće na rubovima naroda, na dodirima jednog naroda sa drugim, tamo gdje se jezik jednog naroda tare o jezik drugog naroda. Dva naroda, milo moje, mogu se biti i mogu se miriti. Dva jezika nikada se pomiriti ne mogu. Dva naroda mogu živjeti u najvećem miru i ljubavi, ali njihovi jezici mogu samo ratovati. Znaj da bitka između jezika ne traje dan dva kao bitka među vojskama, niti godinu dvije kao rat među narodima, nego vijek ili dva, a to je za jezik isto tako mala mjera vremena kao za čovjeka tren ili dva. Zato je, čedo moje, bolje izgubiti sve bitke i ratove nego izgubiti jezik. Poslije izgubljenog jezika nema naroda. Čovjek nauči svoj jezik za godinu dana. Ne zaboravlja ga dok je živ. Narod ga ne zaboravlja dok postoji. Tuđi jezik čovjek nauči isto za godinu dana. Toliko mu je potrebno da se odreče svoga jezika i prihvati tuđi, čedo moje milo. To je ta zaraza i pogibija jezika, kad jedan po jedan čovjek počinje da se odriče svoga jezika i prihvati tuđi, bilo što mu je to volja, bilo da to mora. Čuvajte se inojezičnika, dođu neprimjetno, ne znaš kad i kako, klanjaju ti se i sklanjaju ti se na svakom koraku i zato što ne znaju tvoj jezik, ulaguju ti se i umiljavaju onako kako to rade psi. Nikada im ne znaš što ti misle, ni ti možeš znati, jer obično šute. Oni prvi koji dolaze da izvide kako je, dojave drugima i eto ti ih. Preko noći domile u neprekidnim redovima kao mravi kad nađu hranu. Jednoga dana tako osvaneš opkoljen gomilom inojezičnika sa svih strana. Tada doznaješ kasno da nisu mutavi i da imaju jezik i pjesme i svoja kola i običaje. Postaju sve bučniji i zaglušniji. Sada više ne mole niti prose, nego traže i otimaju, a ti ostaješ na svome, ali u tuđoj zemlji. Nema ti druge nego da ih tjeraš ili da bježiš što ti se čini mogućnijim. Na zemlju koju tako osvoje inojezičnici ne treba slati vojsku. Njihova vojska tu dolazi da uzme ono što je jezik osvojio. Jezik je tvrđi od svakog bedema. Kada ti neprijatelj provali sve bedeme i tvrđave, ti ne očajavaj, nego gledaj i slušaj šta je sa jezikom. Ako je jezik ostao nedirnut, ne boj se. Pošalji uhode i trgovce, neka duboko zađu po selima i gradovima i neka slušaju tamo gdje odzvanja naša riječ, gdje se još glagolja i gdje se još kao stari zlatnik obrće naša riječ, znaj da je to još naša država bez obzira ko u njoj vlada. Carevi se smjenjuju, države propadaju, a jezik i narod su ti koji ostaju, pa će se tako osvojeni dio zemlje i naroda opet kad tad vratiti svojoj jezičkoj matici i svome matičnom narodu. Zapamti da svako osvajanje i odcjepljenje nije toliko opasno za narod koliko je štetno za naraštaj. To može štetiti samo jednom naraštaju, a ne narodu. Narod je, čedo moje, trajniji od naraštaja i od svake države. Kad tad narod će se spojiti kao voda, čim puknu brane koje ga razdvajaju. A jezik? Jezik je ta voda, uvijek ista s obje strane brane, koja će kao tiha i moćna sila koja bregove roni, opet spojiti narod u jedno otačanstvo i jednu državu. Narod koji izgubi svoje riječi prestaje biti narod.